Napokon smo se smjestili u našu učionicu. Oh, kakav užas! Oh, kako ćemo provesti cijelo ljeto ovdje. Ovdje su žohari i puno smeća. Oh, kakva grozota! Padam! Phoebe, jesi li dobro? Cure, imam ideju. Hajdemo naručiti potrebne alate i napraviti popravke u sobi. Upravo sam pronašla što nam treba. I evo ga, jeste li nam donijeli alate? Oh, savršeno. Cure, ovo je kurir i donio nam je alate. Uzmi svoje kutije i idemo čistiti. Doviđenja. Što nam je donio kurir? Wow, ovdje ima toliko super alata. Sjajno. Ovo će nam sigurno pomoći da očistimo ovu sobu jednom zauvijek. Wow, našla sam kuću pauka. Oh, žao mi je prijatelju, ali moram te se riješiti. Oh, tako će sve biti bolje. U redu, ovo je teško, ali uspjeli smo. Ovdje je postalo puno prostranije, ali moramo se riješiti ovog strašnog grafita. To je puno bolje. Što još imamo u tim kutijama? Wow, ovo će nam sigurno biti korisno za izgradnju sobe. Djevojke, ostalo je još samo malo i svatko će imati svoju sobu iz snova. U redu, super. Imam zelenu boju u svojoj kutiji. Super, sada uli sve u zdjelu i izvadi valjak. Počinjemo bojati zidove. Tako je super. Spremni? Tako svjetlo. Ali što još mogu smisliti? Wow, trebam i ja obojiti svoju sobu. Ovdje mi je ostala samo teglica moje omiljene žute boje i kist. Sada nacrtajmo lijepu sliku na zidu. Moja soba će mi biti pravo zadovoljstvo. Sunčana kao sunce. Ali razmislila sam i odlučila da bi bilo super proliti žutu boju po cijeloj sobi. Wow! Što je Mija tamo radila? Ups. Mija, baci kapu, molim te. Hvala. Također trebam obojiti sobu u svoju omiljenu plavu boju. Idem to učiniti odmah. Trebam respirator i cool kuglu limenki s plavom bojom. Super. Mogu ovo dobro iskoristiti. Još malo lijevo i ispalo je onako kako sam željela. Žuta soba je naravno cool, ali nekako dosadna. Trebali bismo dodati nekoliko dekorativnih elemenata. Mislim da mi prekrasni obluci s plaže neće smetati. A tko ne želi prekrasne girlande na zidu? Savršeno! Samo pogledaj ove ananase. I sada, definitivno, trebam još par postera s patkama. Ova patka je tako slatka, obožavam je. Sada se mogu odmoriti. Jao! Ipak, ne, ovi obluci nisu ispali tako mekani. Trebam sunčanje. Super! To će mi dati osjećaj kao da sam na pravoj plaži. Definitivno trebaš napuhati sebi loptu za igru. Ostalo je još samo malo. Spremno. Definitivno bi mi ovdje dobro došla hrpa plišanih igračaka. Da vidimo. Evo ih, super banane. Objesit ćemo banane ovdje i moje stablo banane će izgledati odlično ovdje. Wow, kako brzo banane rastu na njemu. Da, i tako su ukusne. Wow. Tako slatka. Wow, vidim da mi patka dolazi u posjet. S njezinim malim pačićima, ulovio sam te. Ovdje će stol za crtanje izgledati sjajno. Nacrtajmo par lijepih crteža. Spremni? Kako je lijepo, sunčano i ugodno u mojoj učionici iz snova. Napišite u komentarima kako vam se sviđa moja soba. Meni se stvarno sviđa. Osjećam se kao da sam na odmoru. Wow, obožavam ovdje. Odmorimo se. I također trebam urediti svoju sobu, inače plavi zidovi izgledaju dosadno. Dugo sam sanjala o tome da stavim bazen s balonima u svoju sobu. Mislim da je došlo vrijeme. Sjajno. Mnoge plave lopte nikada neće biti suvišne. Stavimo ih u bazen. Ovdje je tako super. Wow. Što? Što?
Dinamita pada na mene. Nije stvarno. Dakle, ovo je sjajan stol. I pogledaj, još postera iz Minecrafta. Skoro sam zaboravio. Moram postaviti nekoliko popica, neke neonske znakove i stalak za moje cool igračke. Tako dobro. Evo ga. Samo pogledaj kako su cool. Kako ti se sviđaju moji cool dijamanti? Nedavno sam ih pronašao u Minecraftu. Izgledaju sjajno na mom zidu. Zafrkavali me. Hagi Vagi, našao sam i za tebe mjesto. Par mojih omiljenih stvari i igračaka. Stavimo sve na moj boom stol. A sada vrijeme je da upalimo svjetla. Kako lijepo. Mislim da je moja soba gotova. Definitivno mogu provesti cijelo ljeto ovdje. Što imam u kutiji? Wow, ovdje je umjetni travnjak. Volim lijepu travu na kojoj mogu ležati. Što je to? Što? Wow, ovo je savršeno za objesiti na zidove. Super. Definitivno ću trebati par džungla motiva. I što još? Stani, što je ovo? Kamen s mahovinom, ha? Što? Izgleda cool. Samo ga trebam uskoro negdje staviti. Da, na zid. To je najbolje mjesto. Tako lijepo. Moji omiljeni udžbenici će ovdje izgledati odlično. Ne, padaju. Znam što ću učiniti. Mogla bih staviti cool zelene police u sobu, ukrasiti ih raznim biljkama, staviti knjige i mekane igračke. Super! Samo pogledaj kako sam sve divno uredio. Savršeno. I to bi bila cool ideja za, sjesti na zeleni tabure. Super. Što je ovo? Kakav sladak, mali Yoda. Hajde, igrat ću se s tobom, slatkišu. Skoro sam zaboravila na svoje omiljene igračke. Sada nisam zaboravila nikoga. Toliko ih volim. Želim se malo igrati. Moj omiljeni blaster. Hajde da te sada isprobamo. Pew, pew, pew. Ups, oprosti Phoebe. Ta Jane sa svojim glupim igračkama. Vidim da su svi već uredili svoje sobe, ali ja još uvijek nisam ništa napravila. Moramo nešto smisliti. Rozi tepih, roza tkanina će sigurno odgovarati mojoj sobi. Nekoliko girlandi u obliku srca i ružičasti stol gdje će ležati moje stvari za uljepšavanje. Točno tako. Evo ga, savršeno. Miri kozmetika, sjajno. Evo kozmetike. Hej, toliko volim šminku. Jupi. I naravno, otomanka u kutu će izgledat sjajno. Potpuno sam zaboravila na svoje omiljene igračke. Stavimo par ovdje i ondje. Kako je lijepo moje mjesto. Wow, moja nova girlanda. No, evo je. Pogledaj ove ružičaste kugle. Wow, savršeno. Dodajmo malo glazbe. Tamo. I neke mekane igračke. Nikad ih nije previše. Evo mog leptira. Tako lijep. Stavimo ga sa strane. Moj Bože. I jednorog i Barbie. Bok, tako si lijepa kao i ja. Imam super ideju. Znam kako da te učinim još ljepšom. Da, mislim da bih mogao ostaviti par srca na obraze, zar ne? Hajde da to napravimo. Da, tako lijepo. Ovi cvjetovi će savršeno upotpuniti sobu i ostali su još samo zadnji detalji. Moja soba iz snova je spremna. Savršeno. Uživam ovdje. Kakva divna soba imam. Želim jesti. Trebali bismo uskoro nešto pojesti. Definitivno. Trebam combo set iz McDonald'sa. Mljac. Sad mi treba dostavljač. Što? Galo, je li ovo moja narudžba? Hvala. Bog, zgodni dostavljaču. Uskoro ću uzeti nešto ukusno za jesti. Moja omiljena pita od jabuka. Što to tako dobro miriše? Da. Phoebe, možeš li podijeliti svoj McDonald's pitu? Izgleda tako ukusno i definitivno mi bolje odgovara. Što? U redu, dobro. Što?
Netko dijeli hranu? Wow, možda mogu nešto pronaći. Molim, što želiš? Pa dobro, uzmi moju hranu. Zar nisi naručio za sebe? Wow, ukusna pipsi. Hajdemo je sada ocijeniti. Kako ukusno. Što mi je ostalo ovdje? Zašto je ispalo? Umak od češnjaka. Ozbiljno, kakva noćna mora. U redu, morat ću to pojesti. Fuj, to je odvratno. Bla, bla, ble, ble. Sada mi dah smrdi. Bolje je ne jesti ništa. Oprostite, cure, sve je to umak od češnjaka. Fuj, grozno. Točno imam slatkog malog psa. Također treba urediti svoje mjesto u mojoj sobi. Ovo je moja princeza Jessica. Ona je najljepši pas u svemiru. Obožavam te, dušo. Tako si sladak, volim te. Imam i kućnog ljubimca. Biće mi drago upoznat te s njim. To je Petar Crveni, tako je sladak. Živi ispod mog šešira. A od sada definitivno zaslužuje svoj kutak u mojoj sobi. Sviđa ti se? Super, savršena vježba. Zašto si sve pretvorio u san za svoje životinje? Zapravo, i ja imam kućnog ljubimca. Moj Bože, to je moj omiljeni kameleon. Pogledaj ga, on čak ne treba posebnu kućicu. Cijela moja soba točno projicira njegovo uobičajeno okruženje. Može se penjati po mojoj umjetnoj džungli. Tako si sladak. Što? Je li svatko već napravio kućicu za životinje? Pa, zapravo i ja imam jednu. Pokazat ću vam svoju zlatnu ribicu, Dori. Tako je lijepa. Ne mogu skinuti pogled s nje. Bit će ovdje s mojom omiljenom gumenom patkicom. Tako je slatka. Volim te. Želim objaviti slike svoje sobe. Što? Moj telefon je mrtav? Kakva užas? Pa, nema veze, imam nešto za raditi u svojoj sobi. Igrat ću na konzoli za igre. Također imam ružičasti televizor zajedno s džojstikovima. Lijepo. U redu. Evo ga. Tako svjetlo i savršeno. A jedan uopće nije zainteresiran. Trebam li nekoga nazvati? Hej, Game, želiš li poći sa mnom? Još uvijek pitaš? Naravno da želim. Što ćemo igrati? Dakle, ovo je moja omiljena igra. Profesionalac sam u tome. Što se ovdje događa? Sveti Bože! Wow, igraju nešto. Jane, možemo li im se pridružiti? Cure, možemo li igrati s vama neko vrijeme? Samo malo. Molim vas. Ne. Do vraga. U redu. Smislit ćemo nešto drugo. Čini se da mi je pala na pamet ideja. Da, imam i svoj TV i set-top box. Nagovorit ću Miju da igra sa mnom. Evo ga. Hej, Mija. Hajde, igrajmo se zajedno. Imam toliko cool stvari. Da. Želiš li igrat? Naravno! Hajde, osigurat ću te, Mija, pazi, molim te. Što je ovo? Hajde, cure. Ups. Nismo htjeli. Što bih još mogao učiniti? Da, točno. Mogu malo svirati ukulele. Što, poslastice? Mija, prestani svirati svoju mini gitaru. Netko ovdje uči. Imam ideju. Sada ćemo je naučiti lekciju. Imam svoje super moćne zvučnike. Djevojke, dođite k meni. Napravimo zabavu. Definitivno ćeš trebati disko kuglu tamo. Wow, kako lijepo. Podigni moj donji dio. Super, odlično. Phoebe, Jane, možete li doći na moju zabavu? Čure, pokažimo se malo. Wow, to je moja omiljena pjesma. Idemo plesat. Što se ovdje događa? Da, i ja želim plesat. Što se događa? Ona je imala zabavu, a ja nisam bila pozvana? Hej, cure, a što je sa mnom? Mija,
Zašto sjediš tamo sama? Hajde pleši s nama. Bog, nedostaješ nam. Zabava nije zabava bez tebe. Tako je super što smo u istom ljetnom kampu. Vi ste moje najbolje prijateljice. Cure, imam super ideju. Pojačajmo glasnoću do kraja da cijeli kamp zna da imamo zabavu ovdje ove godine. Hajde plešimo. Kakav lijep dan za smjestiti se u divnu sobu. Oh ne, nije divna. Ovdje smrdi. Ovo je noćna mora. Bojim se ovdje živjeti. Nemoj skočiti na mene. Ne mogu ovdje spavati i drijemati. Moram nešto smisliti. Dok smo dolazili ovamo, smislila sam dizajn za svoju sobu. Hajdemo to napraviti zajedno, jer je tako slatko. Prvo, previše je svjetlo. Drugo, imam crteže svoje sobe iz snova, tako da definitivno ne želimo isto. Dobro, Enid, neću niti pitati. Samo trebam crnu boju kako bih mogao nacrtati granicu svog osobnog prostora. Možeš ići k vragu. Prebojimo sve ove užasne grafite odmah. Ovo već izgleda puno Pa, bolje. što sad mogu učiniti? Obojati ću svoju polovicu sobe. Ali prvo, moram se riješiti strašnih jezivih paučina na zidovima. Fuj, kakav užas. Toliko pauka. No, užasno me plaše pauci, ali ne plaši me žuta i svijetle boje. Pogledaj, tako cool. Moj dio sobe izgledat će čarobno. Trebaš se riješiti svih ovih groznih crteža. Evo, spremne boje. Što? Tko je to? Oh, provjerit ću sada. To su moji selidbeni koji su donijeli moj namještaj. Super! Zdravo, zdravo vama. Wednesday, zamisli, namještaj mi je već dostavljen. Nije li to cool? Imat ću krevet na drugom katu, a ispod njega mjesto za moj vlastiti šareni svijet. Toliko igračaka je ovdje također. Super! Budi oprezan s igračkama. Hajde! Oni su moji omiljeni. Wow, čak su i sve složili dolje. Super! I ne zaboravite na girlandu ovdje. Da, i sve jastuke. Tako sjajno i svjetlo. Toliko lutaka. Odličan posao, dečki. Soba izgleda sjajno. Hvala. Doviđenja. Idem u svoju kuću ispod kreveta. Moj svijet je tako lijep, Wednesday. Dođi u posjet ponekad. Nikada u životu. Thing, trebam tvoju pomoć. Moraš mi pomoći donijeti kutiju s mojim stvarima. Da, ovu crnu. Tako je. Sjajno. Pogledajmo što su stavili unutra. Sjajno. Trebam daske za to napraviti. Divno. Ali ne zaboravi na bušilicu. Hajde, držim je, a ti je zategni. Super, sad ga trebamo vratiti. Možeš li to? Savršeno glatko. Evo moje prtljage. Super, hvala. Unutar ovog kofera su moje omiljene stvari koje me podsjećaju na moj grozan dom. Na primjer, ova ruka od kosti i kosti samovog prijatelja. Moj omiljeni pauk, kojeg sam pronašla na tavanu svoje bake. Sjajna zidna dekoracija, ali ove police treba popuniti nečim, inače izgledaju prazno. Par svijeća ne bi škodilo. Ne osjećam se ugodno bez paučine. Tu su Bok, Spidey, u redu. Mogao bih koristiti zavjesu da se sakrijem od Enid. Ruke mojih životinja će ovdje izgledati sjajno. Kao što razumiješ, više nisu žive. Stvar, pomozi mi unijeti pisaći stroj. Moram predati novo poglavlje svoje knjige do petka, 13. kolovoza. Krećem raditi. Hej, stvar, želiš li da ti i ja napravim manikuru? Napravimo plave. Oh, ali nismo ništa napravili s prozorom. Čudno. Trebamo to popraviti. Imam puno prekrasnih lakova, tako da bi trebalo ispasti vrlo svjetlo. Wow, sjajan posao. Lijepo. Odlično. Wow, kakva strašna soba. Zašto je odmah zastrašujuće? Mislim da si to pobrkala. Tvoja soba izgleda kao da se jednorog razbolio. Potpuno sam zadovoljan. Potpuno sam zaboravila napraviti skrovito, slatko mjesto za svog voljenog ljubimca. Sigurno će mu se svidjeti ovaj kauč i njegova omiljena svježa mrkva. I moj zeko. Daisy. Bok. Ovo je tvoj novi dom, moja mala puhasta. Izvoli. Savršeno. Što? Enid ima zeca, a moj kućni ljubimac škorpion tragično je umro. Nikada više nisam mogao osjetiti ubod. Stvar, ne diraj me. Moram disati.
Jesi li uzeo moju suzu? Nadam se da ti treba za moje kloniranje. Zašto zaljevaš grob mog škorpiona? Možeš li ga stvarno oživjeti? Što? Je li moj škorpion živ? Stvarno? Sad je zombi špijun. Tako sam sretna. Zgrožena sam sobom. O, volim ovu pjesmu. Tako je super. Ništa ne može biti bolje od klasične glazbe. Kakvo smeće Wednesday sluša? Ova glazba potpuno prekida zvuk moje omiljene pjesme. Wednesday, moram poduzeti ekstremne mjere samo da bih slušao cool pjesmu o ljubavi. Osjećam kako mi uši umiru od te grozne pjesme. U redu, ali svakako ću ti pokazati pravu glazbu. Ugasi svjetla da me pop glazba ne ometa. I sada je sva tvoja pažnja na meni. Nemam samo predivnu pjesmu, već i ples. Ovo savršeno odgovara ovoj melodiji. Srijedo, zašto si ugasila svjetlo? Bojim se mraka. Neka bude svjetlosti. Hura. Stvarčice, moraš ugasiti svjetlo neprimjetno kako Enid nikada ne bi upalila. Stvar, nemoj se usuditi. Dajem ti manikuru i masažu ruku. Ne gasi svjetlo, molim te. Wednesday, ne mogu to učiniti protiv tebe. Stvar, žao mi je, ali trebala si biti uklonjena. Oh ne, stvar ide mom zecu. Pazi ga, ali samo nježno. Kakva super igra. O, moj trbuh mi se javlja, što znači da želi jesti. Moramo hitno nešto pojesti, ali što? O, točno. Mogu to kupiti online. Naručit ću si cijeli hladnjak sa slatkišima. Super, tu su. Pozdrav mom dostavljaču. U redu, dođi, slijedi me. Možeš staviti hladnjak upravo ovdje. Hvala. Bok, bok. Napokon mogu jesti. Što imamo ovdje? Vau, moja omiljena žvakaća guma. Kako super. Hajde da je sada procijenimo. Tako dobro. Gazirani sok, super. To je ono što trebam. Ukusno. Radio sam toliko naporno da sam potpuno zaboravio na hranu. Moram pronaći nešto za jesti. Što imam u prtljažniku? Da vidimo. O, toliko je staro da je čak i prašnjavo. O, za sada samo ogroman sloj prašine. I moja omiljena marmelada. Led. Ukusno. Stvar, donesi mi piće. Hajde, hajde. Sjajno, nadam se da je svježa krv. O, da. Hajde, Enid, to nije sok od višnje. Što? O, čudna si. Nekako se ne zabavljam dovoljno. Želim napraviti zabavu. Ova kutija ima sve što mi treba. Disko kugla za super zabavu. Prekrasno. A što ako klikneš ovdje? Stavi ga na vrh i pritisni gumb. Vau, tako je cool. Njime se ljulja izvanzemaljac. Volim vas, cure, i čekam vas. Oh, hajde. Dođite brže. Čekam vas. Oh, već su ovdje, tako brzo. Dođite Sofije i Rachel, družimo se u mojoj novoj sobi. Još je niste vidjele. Vau, mogu li uključiti glazbu? Naravno. I predlažem da napravimo selfie. Oh, baš smo ljepotice. U redu, malo šminke. Hvala, Enid. Oh, što je to? Što se događa? Zašto se dimi iz Wednesdayne sobe? Ne znam na što je sve sposobna. Što radiš? Imam sada sastanak s prijateljima. Casey? O, prestrašio si moga prijatelja. Pa, sad ću te uloviti. Provjerimo Enid. Samo me nemoj pojesti, duše. Je li već otišla? Poslastice. Wednesday, nemoj. Enid, moja prijateljica Jessica i Pauk Sam žele te upoznati. Svidjela si im se. Oh, stvarno? Ja? Ne mogu vjerovati. To je tako slatko. Hajde da sjednemo zajedno. Oh, daj mi svoju paukicu. Oh, imam šešir za njega. Tako izgleda puno ljepše. A za tebe, Jessica, imam sjajnu odjeću. Pogledaj kako ti pristaje ta kosa i ta ružičasta haljina. Neki dodaci. Vau, kakva si ljepotica. Tako je cool družiti se zajedno. A za Wednesday imam slatke ukosnice. Molim te, nosi ih. U redu, hajde. Ne čini me više takvom ledom, inače ću se razboljeti od tolike slatkoće. Enid, tako si topla, čak mi se pomalo sviđa.